Tijelo i krv, krvi voda. Čovjek i Bog. I tko tu kog moli za oproštenje? Orošenje milosti. Smiluj mi se, Bože, jer se tebi utječem. Otpusti, čovječe, sve sumnje da jesi tko jesi. Sakri me u sebi. Otkrij me kroz sebe. Tijelo je slabo. Bez duha je nemoguće biti. Sve je moguće čovjeku koji se preda. Svjestan da Jedan živi u svim licima. Lice i naličje, vino i kruh. Blago svakom koji kuša gozbu već za prolaznosti. Svi su pozvani. Blago onima koji vjeruju glasu, s vrha ledenjaka. Staklena zima rađa novo proljeće. Na Svetkovinu Tijelova 3. lipnja 2021. Mirjana Franc Benci.